I čao ljudi, danas vas učim kako da svežete dubinski sistem, to jeste za ribolov. Prvo ćete uzeti svoje olovo koje ste odabrali, ja sam uzeo olovo od 3 grama jer to mi je potrebno za to što ću pecati. Provučete sito kroz rupu od olova da izađe kroz drugu stranu. Sad vam je olovo na sito, jeste klizeće olovo. Da vam olovo ne bi klizilo uvijek gore, da ne ide dolje kod ruce olovo, uzmete ovo jedno manje i stisnete ovdje ovako na sit ispod ovoga da ovo ne lijeta do ruce. Samo da ja da stisnem ovo na sit. Vidite, ovo stavite tu. Sit kroz ovu rupu i samo stisnete. Ja volim zubno stisnuti, ali najbolje drži tako. Nemojte previše gore ovo olovo stavljati nego niže. Eto vidite, ja sam stegnuo olovo i sad ono ne ide nikuda. I sad kad ovo olovo dolje, klizat će olovo dolje dođe. Vidite, ona ne može dolje ići dalje do ruce naše. To vam je to olovo, što se tiče olova, onda dolje vežete rucu. Evo odmah ću vam pokazati kako se ruca veže. Danas vežem malo veću urcu zato što ću pecati na džigercu za klana. Postavit ću najvjerovatnije video kako pecam na koreni. Prvo provučete kroz rupu od urce i voliko prilike site uzmete. I pošto je urca veća, ne znam hoće li držati ova vrsta, kako da kažem, ovaj način vezanja urce, ali evo probajte. Ja volim oko komotiti jedno 8 puta oko site. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eto ga. Sad uzmete ovaj dio ovdje što se sve okumetalo. Ucu imate ovdje kod uce, samo da zoomira, da neće. Ne može se vidjeti kad neće da nema veze. Uglavnom imate ovdje kod ove rupe, imate rupu i provučete kroz tu rupu sit, glavnu situ. Imam ja video na svom kanalu kako se veže uca, ali evo i ovdje ima, da znate. Ovako, i onda ono što ste provukli, vidite, ima rupa. Ja sam provukao sit kroz ovu ovdje rupu i držim dolje prstom uz ucu. I sad malo ovo pljunete na ovu situ ovdje da malo pomokrite tu situ. Kada ste pomokrili, onda te stegnete. Eto ga. I vidite kako to izgleda kad svežete. Samo ne zamira. Zašto neće? Ali uglavnom, eto nekako se vidi da je tu svežano. I bolje ono legne zato što smo pomokrili sito. Sad uzmete makaza i osjećate ovaj gore dio što se vidi. Ali ne previše dolje kad uce, malo ostavite. To ovako izgleda. To je to. Vidite. I to je to. Tako se veže dubinski sistem. Evo ga. Samo da dignem kameru da vam pokažem kako to sve skupa izgleda. Evo ga. Tu je olovo i tu je dolje uca. Eto ga, to je to za današnje video. Snimat ću ja mislim video. Danas ću najvjerovatnije danas ići pecati. Pa ću najvjerovatnije možda snimiti ako šta upecam. I to je to, eto. Danas sam vam pokazao kako da svežete dubinski sistem i to je to. Ćao.